O jeziče blagoslovljeni, koji si uvijek blagoslivljao Gospodina i druge si blagoslivljati učio, sad je očito kakove te zasluge uzvisiše pred Sveti Ante, veliki sveće i čudotvorče, s vjerom se i upanjem utječemo tebi i tvojemu svetom zagovoru kod Boga, danas kada se spominjemo pronalaska tvoga neraspadnutog jezika. Svojim vjernim nasljedovanjem Isusa Krista, svojom pokorom, čistoćom i poslušnošću, svojom pravednošću i poniznošću, svojom ljubavlju i svim drugim kršćanskim krijepostima zaslužio si vječnu slavu kod Boga i ljudi. Time si pokazao put kojim je i nama ići i svijetli primjer kako ćemo i mi nasljedovati svoga Spasitelja Isusa Krista. Svojim si jezikom navješćivao istinu, borio se za pravdu, branio potlačene, ohrabrivao ucviljene, tješio žalosne, na dobro poticao. Preporučamo ti svećenike da uspješno navještaju ljudima radosnu vijest spasenja i vode ih pravom miru u Bogu. Zatim preporučamo ti sve naše redovnike i redovnice da se žrtvuju za Krista i za bližnjega. Sve naše obitelji da žive po zakonu u slozi i ljubavi. Naše mlade da ustraju u svetim idealima. Naše starce, bolesnike i sve koji trpe na duši i tijelu, da strpljivo za Isusom nose svoj križ. Preporučamo ti umiruće da preminu u milosti Božjoj
i pokojnike da se raduju u vječnoj svjetlosti neba. Po tebi neka bude vječna hvala i slava Bogu i Sinu i Duhu Svetomu, jer divan je Bog u svetima svojim. Amen. A čudesa tražiš le, smrti bludnjane volje, vragi guba ne znaju, zdrave bolesnici. Neka vas licem svojim obasja i milostiv neka vam bude. Amen. Neka pogled svoj Gospodin svrati na vas i mir vam podari. Amen. I blagoslov Boga Svemogućega, Otca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vazda s vama. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. O sveti Antone, čuj vapaj moj. Nekado pred tobom na obraz svoj. O sveti čuj vapaj moj. Krv svoj s gladnim bijednim, tužna razveseli, bolesna boli, srca sinu boli. Milosti je čas, Isus zove nas. Milosti je čas, Isus zove nas. Milosti je čas, Isus zove nas.